Dobar vam dan i dobrodošli u novi unboxing. Danas ćemo po vašoj želji raspakiravati jednu Razerovu tipovnicu. U ovom trenutku to je Razer Black Widow V3 TKL edicija bez numpada. Kao što vidite ovdje bi full size tipovnica i još i numpad imala. Iz jednostavnog razloga povećavanja mjesta na kojem koristite miš. Današnje 10 Keyless i prijašnje TE bi zapravo značilo Tournament Edition, što se sa engleskog prevodi na edicija za turnire. To nam zapravo govori da se takve Razerove tipkovnice koje imaju TE ili 10 Keyless oznaku lakše nose na turnire, eto. Naravno, tipkovnica je mehanička i ima zanimljive Razer Green switcheve. Taj Razer Green switch mi je zapravo jako zanimljiv, tako da ćemo dok dođemo do tipkovnice o njemu malo bolje popričati. Danas također u suradnji s Linksom imam jednu posebnu akciju za vas. Naime, ovog vikenda u Linksu, znači 16. do 17.1. možete uz kod 2V10 dobiti 10% popusta na sve Razer proizvode, uključujući i ovu tipkovnicu. No dobro, više o njoj ćemo nakon unboxinga, pa krenimo. Uvijek sam volio ova Razerova pakiranja, dosta su uvijek premium, mislim to se vidi u cijeni, ali dobro. Evo nas do same tipkovnice. Evo ga ono što sam zapravo tražio. Moramo se riješiti manualčića prvo. Kaže, dobra tipkovnica je potrebna za dobivanje kompetitivne granice. Treba li vam brzina ili točnost, uvijek možete naći jednu koja će vas zadovoljiti. Evo ga i potpis od CEO-a, fora, sviđa mi se ovo. To uvijek stave sa svakom tipkovnicom i to cijenim. Ako se ne varam, ovo je onaj ružni Quick Start Guide koji je kod Razera uvijek lijep. Kaže kako koristiti tipkovnicu. No dobro, to ću vam ja sam pokazati. Razer se u zadnjih godinu dana switchao na ovakva malo jednostavnija pakiranja, barem kod tipkovnica. Kod miševa je, ja mislim, otprilike sve ostalo isto. Ali, na primjer, znaju koristiti malo manje boje, kao što smo vidjeli, ovaj karton i tako. Ali i dalje izgledaju dosta premium, sve jedno. Taj miris divan je. A evo nas i do same tipkovnice. Baš je jako teška, što je i logično zbog ovog metala koji ima i tih Razerovih switcheva, tako da to je jako dobro. Zapravo cijeli ovaj front plate joj je totalno napravljen od metala i baš je hladno na dodir, što se uvijek cijeni. Ovdje se radi o lijepom, no ne pregamerskom izgledu kakav mnogima zapravo paše. Što se tiče switcheva, imamo taj Razer Green switch o kojem sam vam rekao da ćemo popričati više. Pa idemo, kao što vidite tu je. I zapravo je taktilan i kliki, što nas naravno uvijek podsjeća na Cherry MX Blue switcheve, koje su zapravo Razera inspirirale da napravi svoj switch. Razer kaže da je taj Green switch poboljšanija verzija Cherry Blue switcha. Što se tiče kabla, ovaj kabel mi se zapravo toliko i ne sviđa. To je standardni kabel, nije onako braided kabel, to je pleteni kabel kakav smo navikli vidjeti kod Razerovih bilo kakvih premium proizvoda. Također kabel je non-removable, što je ono još jedan minus, ali barem imate ove handy kanalice za rautanje kabla, pa možete na primjer napraviti nešto ovako. I onda imate kabel na lijevoj strani tipkovnice umjesto u sredini. Tipkovnica naravno ima i RGB u kojem je Razer uvijek, kao što već znamo, sjajio. Ali koja je fora kod ove tipkovnice i njezinog RGB-a? Fora je u tome što umjesto da imate par skupina, na primjer VASD i strelice zasebno i ostala tipkovnica zasebno, možda još
F tipke zasebno. Vi nemate tako po skupinama, nego svaku moguću tipku možete staviti posebnu boju na nju. Naprimjer, uzmete Enter, stavite posebnu boju na nju, uzmete H, stavite žutu, uzmete G, stavite crvenu i tako. Primjer, jeli. Možete svaku tipkovnicu zasebno mijenjati pomoću Razerovog Synapsis softvera, što je zapravo, ja mislim, veliki plus i što je uvijek sjajilo Razerove malo više flagship modele poput ovog. Pošto je ovo tenkeyless verzija Black Widow 3 tipkovnice, nema nikakvih medija tipka, niti posebne makro tipke, ali takve uvijek preko istog tog Synapsis softvera možete dodijeliti nekoj random tipci na tipkovnici. Ova tipkovnica zapravo iz sebe izbacuje sve što je gamerima nepotrebno, to jest što više minimalistički izgled, što mi se čini da je čak i postigla ovime. Jedina stvar koja mi se kod ove tipkovnice ne sviđa je to što nema dedicirani wrist rest, to jest ovako jednu podlogu za ruke koju njezin stariji brat, to jest prethodna verzija tipkovnice, ima i dolazi uz nju. Ako vam je to neki deal breaker, slobodno možete naručiti preko neke druge stranice takvu tipkovnicu, no znajte da u Hrvatskoj takvih više nema. I tako otprilike završavamo s ovim unboxingom. U komentarima mi recite kako vam se svidjela ova tipkovnica i kakvo je vaše mišljenje o njoj. I također, naravno, recite nam kakve stvari da još unboxamo i podržite ovaj video lajkom i subscribeom ako još niste. Vidimo se kasnije.